Livanjski limar Izet Alić Kelje cijeli je život neumorno skupljao i izlagao starine. Prije 30 godina osnovao je muzej u obiteljskoj kući, a kako su se eksponati gomilali, oduzeli su dio kuće, avliju, vrt, a na koncu i limarsku radnju. Poslije njegove smrti ja sam naslijedio. Imamo oko preko 10.000 eksponata, s kojim se ja lično ponosim sa svakim eksponatom. Kad me neko upita koji vam je najdraži, meni su svi najdraži eksponati. Uz stare fotografije Livna, knjige, ostatke rimskog i turskog vodovoda, ramazanski top, namještaj, livanjske čilime, razne alatke, instrumente, narodnu nošnju, oružje, nalazi se i jedan poseban eksponat čiju vrijednost nisu ni znali. Dok nije jedan Egipćanin došao i kad je stari izvadio taj onaj Kur'an, on je ruke za leđa stavio kao ja to ne smijem dira, šta je, kako je, onda je on nama to objasnio da je to neki prevod sa arapskog na kineski. I kao, pošto je ručno pisano, kao bilo bi nešto kao iz 18. stoljeća. Drago mi je da ima nešto i u Livnu da se dešava. Kad je poslao sin Kelji meni pozivnicu, kaže Darko, hoćeš mama doći, ma kako neću, reko jedva čekam da vidim. Pogotovo te starine volim, ja to. Pratim Almirov rad dugi niz godina, pošto živim tu u blizini, i smatram da je ovo za svaku pohvalu. Prikazuje na jedan neobičan način povijest, istoriju svih naroda koji su živjeli ovdje. Puno je truda uloženo, puno novaca i puno ljubavi. I na svakom ćošku je to vidljivo. Posjetitelji su sinoć uživali i u spoju na izgled nespojivog. Uz livanjske starine razgledali su i vikinške sjekire, a svaka od njih je unikatna. Sjekire ukrašavam pirografiju. Jedan cijeli dan, radni dan mi treba da izradim jednu ovakvu sjekiru, bez rezbarenja. Kad je u pitanju rezbarenja, onda tu više dana traje. Vikiški drakar koji će najvjerojatnije ove godine učestvovati u regati u Janji na Drini. U ugodnom druženju gosti su se mogli okušati i u bacanju sjekire, a kako to treba raditi, majstrano im je pokazao duvanjski viking koji je osnovao i prvi klub bacača sjekira u Bosni i Hercegovini.